Johnova avantura u Hrvatskoj. Poglavlje 2. Otkriće Zagreba i planovi za dalje. Sljedeće jutro, John se probudio ranije nego inače. Pogledao je kroz prozor hotela i vidio kako sunce izlazi iznad krovova Zagreba. Bio je uzbuđen. Danas je želio istražiti još više. Nakon brzog tuširanja, obukao je traperice i laganu majicu. Stavio ruksak na leđa i izašao iz hotela. Prvo je morao pronaći doručak. Dok je hodao glavnim ulicama, osjetio je neodoljiv miris svježeg kruha i peciva. Pratio je taj miris do male pekare na uglu. Pekara je bila topla i mirisna, a iza pulta je stajala pekarica s ljubaznim osmijehom. Dobar dan. Što želite? Upitala je pekarica. John je zastao. Nije znao što odabrati. Sve je izgledalo primamljivo. Želim probati nešto tradicionalno. Što mi preporučujete? Rekao je nasmiješeno. Pekarica mu je pružila burek s mesom. Ovo morate probati. To je klasik. Rekla je uz smiješak. John je izašao iz pekare i sjeo na klupu u parku. Prvi zalogaj bureka bio je ukusan, harskav izvana, a sočan iznutra. Pio je jogurt dok je promatrao kako ljudi prolaze. Neki su žurili na posao, drugi su šetali pse, a djeca su veselo trčala po travi. Nakon doručka, odlučio je posjetiti muzej prekinutih veza, poznatu zagrebačku atrakciju. Kada je ušao, osjetio je mješavinu emocija. Priče su bile tužne, sretne i ponekad smiješne. Svidjela mu se ideja da ljudi dijele uspomene iz svojih ljubavnih priča. Kasnije je prošetao Tkalčićevom ulicom, poznatoj po starim kućama, kafićima i restoranima. Sjeo je u mali kafić i naručio kavu s mlijekom. Konobar ga je znatiženo pogledao. Jeste li prvi put u Hrvatskoj? Upitao je. John je kimnuo. Da, stigao sam jučer. Zagreb je predivan. Konobar se nasmijao. Trebali biste posjetiti crkvu Svetoga Marka. Pogled je nevjerojatan. Nakon kave, John je krenuo uzbrdo prema crkvi. Ubrzo je stigao do njegovog odredišta, poznate po šarenom krovu s hrvatskim grbovima. Izvadio je mobitel i snimio nekoliko fotografija. Tada je primijetio mlađeg čovjeka koji je stajao pokraj njega. Lijepo, zar ne? Rekao je čovjek na engleskom. Da, fascinantno. Volim učiti o povijesti, odgovorio je John. Čovjek se nasmijao. Ako želite, mogu vam ispričati priču o Zagrebu. John se oduševio. To bi bilo sjajno. Ivan mu je pričao o povijesti Zagreba i starim legendama. John ga je slušao s velikim zanimanjem. Kad se sunce počelo spuštati, zahvalio se Ivanu na priči i odlučio planirati sljedeću destinaciju. Dok je hodao natrag prema hotelu, pomislio je: sutra idem na Plitvička jezera. Johnova avantura u Hrvatskoj. Poglavlje 2. Otkriće Zagreba i planovi za dalje. Sljedeće jutro,
John se probudio ranije nego inače. Pogledao je kroz prozor hotela i vidio kako sunce izlazi iznad krovova Zagreba. Bio je uzbuđen, danas je želio istražiti još više. Nakon brzog tuširanja, obukao je traperice i laganu majicu. Stavio ruksak na leđa i izašao iz hotela. Prvo je morao pronaći doručak. Dok je hodao glavnim ulicama, osjetio je neodoljiv miris svježeg kruha i peciva. Pratio je taj miris do male pekare na uglu. Pekara je bila topla i mirisna, a iza pulta je stajala pekarica s ljubaznim osmijehom. Dobar dan! Što želite? Upitala je pekarica. John je zastao. Nije znao što odabrati, sve je izgledalo primamljivo. Želim probati nešto tradicionalno. Što mi preporučujete? Rekao je nasmiješeno. Pekarica mu je pružila burek s mesom. Ovo morate probati. To je klasik, rekla je uz smiješak. John je izašao iz pekare i sjeo na klupu u parku. Prvi zalogaj bureka bio je ukusan, harskav izvana, a sočan iznutra. Pio je jogurt dok je promatrao kako ljudi prolaze. Neki su žurili na posao, drugi su šetali pse, a djeca su veselo trčala po travi. Nakon doručka, odlučio je posjetiti muzej prekinutih veza, poznatu zagrebačku atrakciju. Kada je ušao, osjetio je mješavinu emocija. Priče su bile tužne, sretne i ponekad smiješne. Svidjela mu se ideja da ljudi dijele uspomene iz svojih ljubavnih priča. Kasnije je prošetao Tkalčićevom ulicom, poznatoj po starim kućama, kafićima i restoranima. Sjeo je u mali kafić i naručio kavu s mlijekom. Konobar ga je znatiželjno pogledao. Jeste li prvi put u Hrvatskoj? Upitao je. John je kimnuo. Da, stigao sam jučer. Zagreb je predivan. Konobar se nasmijao. Trebali biste posjetiti crkvu Svetog Marka. Pogled je nevjerojatan. Nakon kave, John je krenuo uzbrdo prema crkvi. Ubrzo je stigao do njegovog odredišta, poznate po šarenom krovu s hrvatskim grbovima. Izvadio je mobitel i snimio nekoliko fotografija. Tada je primijetio mlađeg čovjeka koji je stajao pokraj njega. Lijepo, zar ne? Rekao je čovjek na engleskom. Da, fascinantno. Volim učiti o povijesti, odgovorio je John. Čovjek se nasmijao. Ako želite, mogu vam ispričati priču o Zagrebu. John se oduševio. To bi bilo sjajno. Ivan mu je pričao o povijesti Zagreba i starim legendama. John ga je slušao s velikim zanimanjem. Kad se sunce počelo spuštati, zahvalio se Ivanu na priči i odlučio planirati sljedeću destinaciju. Dok je hodao natrag prema hotelu, pomislio je. Sutra idem na Plitvička jezera.